Vlada Hercegovačko-neretvanske županije odobrila je više od 2,7 milijuna maraka za braniteljsku populaciju. Kako će se taj novac raspodijeliti? Novac koji je proračunom usvojen za 2020. godinu vlada je potvrdila sada dajući suglasnost ministru na program utroška i upravo je to implementacija onog našeg zakona kojeg smo usvojili prije dvije godine da kroz pet programa, 11 pravilnika nastavimo sa skrbi o braniteljskoj populaciji. Tako da evo mi sad idemo, što kažu, punim plućima naprijed i želimo nakon ove pandemije koronavirusa da ponovo branitelji još jače osjete našu nazočnost i našu skrb o toj populaciji. Vlada HNŽ-a je dala suglasnost Ministarstvu za zapošljavanje djece poginulih branitelja i djece ratnih vojnih invalida. O čemu se točno radi? To je jedan od programa gdje mi sredstva na razini 200 tisuća konvertibilnih maraka udružujemo sa Federalnim zavodom za zapošljavanje, povlačimo od njih 100 tisuća konvertibilnih maraka preko javnog poziva službe za zapošljavanje, pozivamo djecu poginulih branitelja i djecu ratnih vojnih invalida da potraže svoje zaposlenje koje sufinanciramo na razini od godinu dana sa neto iznosom plaće. Neto iznos plaće za djecu koja imaju srednju stručnu spremu je 600 konvertibilnih maraka, dok za djecu sa visokom stručnom spremom je 800 konvertibilnih maraka, s tim da se moramo još više potruditi da naš realni sektor prepozna naše djecu branitelja i da realni sektor sudjeluje u ovom programu još jače i mi ćemo doista biti servis tog programa. Vlada HNŽ-a je dala suglasnost Ministarstvu branitelja za uknjižavanje 43 stana u stambeno-poslovnom objektu Orka. O kakvom se procesu radi? Da, mi smo završili jedan proces koji je nažalost trajao 10 godina. Prije 10 godina branitelji u stambeno-poslovnom centru Orka su dobili stanove na korištenje. Mi smo kroz naše zakonsko rješenje uvidjeli da nije dobro da stanovi ostanu na korištenje, već da bi mi te stanove trebali po novom zakonu o stvarnim pravima jedino možemo prodati te stanove. U zakon smo ugradili znači i pravilnik određene benefite za braniteljsku populaciju, ali je trebalo isto te stanove privesti svrsi. Oni nisu bili uknjiženi u našem ministarstvu. I proveli smo sve procedure uknjižavanja i evo sada je vlada konačno dala suglasnost da se taj proces može završiti kako bi mi mogli krenuti sa prodajom, odnosno pustiti u promet te stanove. Imamo već zainteresirane korisnike tih stanova i ja se iskreno nadam da ćemo u vrlo brzom vremenu mi imati zadovoljne korisnike braniteljske populacije koji su te stanove dobili prije 10 godina, a na jedan zakonit i legalan način će oni sutra postati vlasnici, dakako uz nekakvu naknadu koja im bude propisana. U tijeku su Lipanjske zore, 28. godišnjica obilježavanja. To je jedan od važnijih događaja novije povijesti. Zašto? Pa Lipanjske zore su već puno puta rečeno, ali doista se to mora naglasiti, prekretnica rata u Bosni i Hercegovini. Agresija srpskih snaga na dolinu Neretve izvršena je još u rujnu 1991. godine. Sjetit ćemo se, mi smo živjeli normalno, oni su ovladali svim našim, kako je to tada u žargonu bilo popularno reći, čukama, i oni su tako reći gotovo opkolovili grad Mostar. U travnju mjesecu ta njihova agresija je pretvorena u granatiranje grada Mostara i svakodnevnu torturu svih građana. 29. travnja je predsjedništvo Bosne i Hercegovine povjerilo obranu i oslobađanje grada Mostara stožeru u gradu Mostaru koji je bio pod HVO-om. I HVO je u nepuni 40 dana uspio se organizirati, obraniti i krenuti osloboditeljske akcije. Podsjetit ću da je kroz Lipanjske zore oslobođen grad Mostar, veći dio grada Čapljina i općina Stolac. Podsjetit ću također da u tim Lipanjskim zorama je svo zapovijedanje vodila stožer HVO-a. Imali smo mi
prijepora ovih dana i oko sudjelovanja armije u tom oslobađanju, a ja kao ministar mogu jedino pozvati sve ratne zapovjednike koji su sudjelovali u toj akciji da sučele svoje argumente, da napravimo jednu otvorenu debatu i da zapovjednici iz 9 bojnih HVO-a, 4 samostalne satnije, zapovjednik samostalnog bataljuna ili njegovi zamjenici dođu i da na jednostavan način dokumentiraju tu akciju i da ona više ne bude predmet prijepora, već da ta akcija bude samo odavanje počasti našim najhrabrijim braniteljima koji su nesebično dali svoje živote da bi mi danas bili slobodni. Nedavno su predstavnici udruga Armije BiH grada Mostara kazali kako je upravo Armija BiH sudjelovala u oslobađanju grada Mostara 1992. godine. Je li prešućena njihova uloga? Pa ne znam tko je to mogao uopće prešutiti. Znači, Ministarstvo branitelja zasigurno ne, jer ono daje potporu svim udrugama na obilježavanju i očuvanju digniteta kako domovinskog rata, pošto je ministarstvo dokomponentno, tako i dignitetu odbranbeno-oslobodilačkog rata, kako ga zovu pripadnici Armije Bosne i Hercegovine. Znači, sporan je bio plakat koji se pojavio na ministarstvu, međutim već sutri dan se pojavio i plakat druge komponente i ja ne vidim tu ništa sporno. Ali opet ću pozvati da se sučele činjenice i da se prestane trgovati sa žrtvama, već da se jednostavno oda počast i pijetet i dignitet tim žrtvama, a da se povijest piše bistre, hladne glave, sa argumentima i samim tim mi moramo graditi suživot ovdje, samim tim ćemo lakše izgraditi suživot. Kakav je ovogodišnji program obilježavanja Lipanjskih zora s obzirom na epidemiološku situaciju? Ove godine je bio nešto skromniji program, ipak smo čuvali se od neki masovniji okupljanja. Nekakav raskoš ili nešto drugo, bogatstvo programa ćemo ostaviti za druge prilike. Bitno je dignitet i dostojanstvo, bitno je da ne zaboravimo tu akciju, a zaključit ćemo sve skupa 26. lipnja posjetom Erdžan glavi i gore ćemo se pokloniti žrtvu koju su naši branitelji dali, nevino stradali gore, služenje svete mise poslije toga u crkvi i samim tim ćemo i ove Lipanjske zore na jedan dostojanstven način zaključiti. Hvala vam na razgovoru. Hvala vam.